Tako, evo, pozdrav iz Crikvenice, napokon imamo proljetne mirise i boje ovdje u centru Crikvenice. Festival cvijeća je i koji je dugo iščekivan svakako od naših gostiju, posjetitelja. Svi vole doći u Crikvenicu, saznati nešto o cvijeću, kupiti nešto što će im pomoći za osvježenje njihovih okućnica, domova, apartmana. Tako da, evo ga, napokon imamo cvijeće u Crikvenici i događanja. Festivalu izlažu šest cvjećara, dolaze iz cijele Hrvatske, iz različitih dijelova, uglavnom sjeverozapadna Hrvatska. Ok, to je dobro. Mase, ko voli nešto skuplje, imamo i skuplje, ali evo, od 4 kune kreću. Hvala puno, Davore. Malo se učinati.